Dakle, cijela koncepcija, ono, filozofija rata američka i zapadna je baletanska u stvari. Ili idem u ratove izbora, war of choice, napadnem puno slabije kod sebe i popijem u sukrev. Izubijem ga, uništim u državu i onda se povučem. Ili imam ratove izbora koji su neizbježni. Ovo je bio rat izbora. Ovo je Putinov rat izbora i ovo je američki rat, mislim, ovo je američko-ruski rat. Dakle, ovo je bio Putinov rat izbora, donio je takvu odluku nakon dosta godina i ovo je američki rat izbora da se ide preko ukrajinske grbače, ali sa američkim novcem, a i o tom novcu nešto možemo govoriti, kao i o europskom novcu, je li to stvaran novac, koje su njegove granice, koliko Europska unija može štampati novca, kolike su kamatne stope u bankama, kolike su kamatne stope na kredite, uopće postoji taj novac, svi ti fondovi za obnovu, gdje je to? Na čemu je to zarađeno? Koliko je trenutno kamatna stopa na pologe i na oročenu štednju u hrvatskim bankama? Koliko je inflacija? Koliko dobijete kad držite novac na banci? Šta se s tim novcem u godinu dana mogli napraviti? Koliko su kamate na stambene kredite? 4%, a inflacija 10%, pa to uništava i banke. I pitate me je li normalno? Niš nije normalno. Ni to u Poljskoj, ni ovo u Ukrajini, niti financijska, dakle, filozofija općenito danas, niš nije normalno.